vas pozdravim sve skupa u ime Samoborskog muzeja. Imali smo sat i pol ljubavnu poeziju, dakle ljubav, bezgraničnu, a na ovoj izložbi ćemo vidjeti jednu ljubav prema planinama, prema ljudima i prema nečemu što većina od nas, osim planinara koji su tu zapravo, nisu ni vidjeli. A naročito ne prije 100 ili prije 50 godina. To je onaj dio zapravo samoborskih zbirki, Samoborskog muzeja, koji rijetko izlazi u javnost, jer nemamo ni prostora, a ni mogućnosti ih cijelo vrijeme izlagati. I to je, kako je naša kolegica Zrinka Kušeri zapravo izvukla taj dio i gospodina Simonovića, koji je bio liječnik, ali je bio zaljubljenik, dakle u te planine naše i u fotografiju. On je doduše dosta kak bi rekao, ono koliko sam čitao, gospodski putovao po planinama, pa imao dva konja, pa domaće šerpe, jel? Dakle, nije bio na Himalajama. Je li bio na Himalajama? Nije. Ali je sve to zabilježio i mi to sve čuvamo u muzeju. Posebno pozdravljam one koji su nam pomogli financijski u ostvarenju ove izložbe, a to je grad Samobor i Zagrebačka županija. Tu su i dožupan i vi ćete otvoriti, ne? Ali imat ćemo i pjesmu uz izložbu, ali i jednu lijepu priču gospođe kolegice Kušer koja je to sve skupa pripremila. Hvala. Evo, da vas ja pozdravim, dobar vam večer svima i dobrodošli. Lijepo vas je stvarno vidjeti okupljene ovako velikome broju, pogotovo moji kolege planinari koji su došli ovdje podržati me danas. Vjerujem da je velika većina prisutnih čula ili zna ponešto o Radivoju Simonoviću, no sigurno se pitate kako to da smo baš ovdje, u Samoborskom muzeju, odlučili prirediti izložbu o čovjeku koji naizgled nema nikakve poveznice s našom domovinom, a kamoli sa samoborskim krajem. No, kako to obično u životu biva, mnoge stvari otkriju se naoko slučajno, a kada se otvorimo izazovu i počnemo istraživati, klupko kao da se samo od sebe razmotava. Moj susret s Radivojem Simonovićem dogodio se jednoga dana upravo u arhivu Samoborskog muzeja. Jedan telefonski poziv vezan uz potpuno drugu temu potakao me na istraživanje fotoarhiva za kojega do tada nisam znala ni da postoji, a kamoli kome pripadaju ovdje izložene prelijepe slike Velebita, hrvatskih gradova i mjesta, ljudi, nošnja, stanova i običaja. Uzimajući ih jednu po jednu, brišući slojevitu prašinu zaborava s njegovih djela, predamnom su se odjednom počeli otvarati raznoliki svjetovi. Sami za sebe, bez mog prevelikog utjecaja, njegove fotografije su počele graditi neki novi život, te plesti priču koja je sada ispletena, ali neću reći dovršena, stoji ovdje pred vama. Oduševljavala me jednostavnost velebitskih pejzaža, ljudska lica slikana u krupnome planu, s jedne strane tako gruba i surova, a opet puna neke blagosti, samozatajnosti, skrivene čežnje i životnog iskustva. Sada već potpuno uronjena u priču, opčinjena ljepotom prizora, odlučila sam na okruglu obljetnicu njegova rođenja prirediti izložbu te tako odati počast osobi koja je svojim fotoaparatom, svojom nevjerojatnom predanošću i upornošću, znatiželjom, probitkivanjem i osobnim usavršavanjem uspjela svoju strast prenijeti dalje. Također, uvijek volim naglasiti kako među svima nama postoje nevidljive spone koje nas vežu, te tanke niti koje nekad nazivamo sudbinom, nekad slučajnošću, ali uglavnom nječemo da one uopće postoje. Pa što bi zapravo jednog Vojvođanina moglo vezati za Velebit? Kako ju zahtjevan liječnički poziv, koji ga je iscrpljivao do granica izdržljivosti, mogao uopće naći vremena za putovanje po našim krajevima, za hodanje Velebitom po najvećim vrućinama kada je satima tražio i čekao idealne uvjete za fotografiranje samo jednog jedinog motiva? Kako je uspio od običnih stvari i pojava stvoriti tako živopisne fotografije? Za mene osobno odgovor je ljubav, jer samo nas ona može na tako nešto potaknuti, promijeniti nam kut gledanja, utkati u naš život sve ono što smo mislili da pripada tek drugima i da nije dio nas. Vođen njome, uživao je putujući od Hrvatskog Zagorja preko Žumberačkog kraja i Slunja, upoznavajući se usput s običajima ljudi koji su nastavali krajeve kroz koje je prolazio.
Divio se malenim priobalnim gradovima koji su u sebi slikovito pomirili dva elementa gotovo uvijek prisutna na njegovim fotografijama, mirnoću obale te pustoš i surovost gorskoga svijeta. No nigdje se nije osjećao tako kao na Velebitu, kao da je on bio njegov dom. Tamo nije bio tek puki posjetitelj, dokumentarist, opisivač i kroničar, već se često suživio i sprijateljio sa skromnim planinskim narodom. Tamo gdje je gozba bila kiselo mlijeko uz poneki krumpir, komadić povrća, sira ili krišku domaćeg pečenog kruha. Gdje se spavalo na tvrdom kamenu ili na tek neznato utabanom podu, pod vedrim nebom ili u kamenoj izbi s domaćinima. Najviše vremena doduše proveo s fotoaparatom u ruci, satima tražeći idealnu poziciju za slikanje krških oblika, ljudi, nošnja i običaja. Takva njegova svjedočanstva u obliku fotografija, njegovi zapisi, bilješke, crtice i tekstovi vrlo su vrijedan doprinos povijesti i etnologiji svih krajeva koje je posjetio. A bilo ih je mnogo. Osim što je nebrojeno puta posjetio našu domovinu, već kao vojni liječnik na početku karijere krajem 19. stoljeća zaljubio se u surovost hercegovačkih planina, kasnije i u velebnost crnogorskih, a popeo se i na Triglav samo kako bi zaključio da i tamo ima njemu omiljenih krških oblika. Nažalost, nedovoljna proučenost i valorizacija njegove ostavštine te veliki dio građe, za koji se pretpostavlja da je ostao neobjavljen u njegovim bilježnicama i dnevnicima, nameće nam pitanje je li taj dragocjeni materijal uopće sačuvan ili je nepovratno izgubljen. Ja se iskreno nadam da nije. Osim fotografija, u arhivu sam pronašla i pisma koje je pisao prijatelju Miroslavu Hircu, našem poznatom znanstveniku, zoologu, putopiscu i planinaru. Iz njih, među ostalim, doznajemo da je nekoliko puta bio u našem samoborskom i žumberačkom kraju. Najvjerojatnije je posjetio i Samobor, no za to još nemamo konkretnih dokaza, ali namjerno izdvojena na zasebnom plakatu nalazi se fotografija kuće, odnosno kovačnice u Rudama. Pitanje je li bio u Samoboru i fotografirao njegove znamenitosti ostavljam za neka svoja daljnja istraživanja. O živopisnosti Žumberka ne treba se puno govoriti. Tamo su ga privukli običaj, vjera, nošnje, uskočka tradicija. Sve oko njega vrvjelo je motivima privlačnima njegovom fotografskom oku. Zato danas ne skrivam ponos i zadovoljstvo što je toliko prelijepih fotografija različitih motiva pohranjeno upravo u ustanovi u kojoj radim. I onda u mnoštvu njegovih fotografija na jednom ugledam Omiš, rodni grad moje majke. Kada su se predavnom ukazali ljepote tog priobalnog gradića za kojega me vežu uspomene najranijega djetinjstva i mojih prvih koraka, bila sam sigurna da mi se na taj način Radivoj Simonović osobno obratio i poželio da baš ja o njemu priredim ovu izložbu koja je danas pred vama. To je bio taj susret. Opet one nevidljive niti koje su nas povezale i koje su bile znak da jednostavno moram ovim remek djelima fotografske umjetnosti udahnuti novi život. Jer kako drugačije gledati na fotografiju Omiša prije 100 godina, osim na način da je možda tamo susreo i moje pretke, sasvim slučajno prolazeći istom kamenom ulicom? Jesu li ga krišom promatrali dok je tražio savršenu poziciju na obali rijeke Cetine kako bi uslikao Omiš okupan prvim jutarnjim zrakama sunca? Ili uhvatio u kadar baš onog čovjeka na mostu kojim je vjetar odnio šešir s glave? Da, to je emotivna dimenzija ove priče koja me prati od samih početaka, vezujući me još više uz neumornost, svestranost i genij ovog skoro pa zaboravljenog čovjeka. Sam naslov kataloga kao i naziv izložbe ciljano u sebi nose pridjev neumorni, jer pitam se koliki bi bio njegov opus da je dulje poživio. Vjerojatno bi u poznim godinama još lutao Velebitom dok bi se izletnici i planinari pitali jesu li zaista vidjeli vitalnog starca s fotoaparatom na plećima kako poskakuje sa stijene na stijenu, lijevo, desno, gore, dolje, tražeći savršen motiv, svjetlo i sjenu za svoje fotografije. U dobi od 80 godina, popevši se na ograđenicu, oprostio se od voljene planine. No Velebit i on nikada jedan drugome nisu rekli s Bogom. Još uvijek su zajedno, sigurna sam u to. Ljubav je to ispisana škrapama, nošena burom i kišom, produbljena korijenjem visokih jela, šarenilom proljetnih tepiha, okupana suncem, zapečaćena solju i ledom prekrivenih vrtača. Eto, moj susret s Radivojem nikako nije bio slučajan. Od toga dana još sam mnogo sitnica o njemu doznala, pročitala veliki broj tekstova, članaka i knjiga. Ali zbog ljepote njegovih fotografija i ljubavi prema planinama i prirodi, sve to kao da je zapravo pročitalo i otkrilo mene. I točno znalo kada, kako i gdje ćemo se susresti. Hvala.
Sad samo nakon tog mog govora samo bi se željela zahvaliti svima, evo ko što je ravnatelj rekao, svima koji su na bilo koji način doprinijeli realizaciji ovog projekta. I posebno hvala Ivani, eno je tamo, Ivani Pavlović, mojoj dizajnerici koja je osim prekrasnog teksta isto kojeg je napisala, kojim je upotpunila moj katalog, sa mnom je naravno strpljivo proživljavala sve ono što se proživljava kad se jedna izložba radi, a to su rokovi, tisak i tako dalje, razne greške koje smo ispravljali. Isto tako ovom prilikom prenosim pozdrave kolega muzealaca iz Muzeja Vojvodine iz Novog Sada. Oni naime čuvaju najveću ostavštinu Radivoja Simonovića i s njima sam dosta kontaktirala, dobili su također pozivnicu, ali evo nažalost bili su spriječeni i nisu večeras mogli doći, ali nadam ih se posjetiti u nekoj skorijoj budućnosti. Evo, hvala još jednom. Evo, molila bih gospodina Vladimira Novaka, predsjednika izvršnog odbora Hrvatskog planinarskog saveza, da se evo obrati u ime saveza. Dobar večer svima. Posebna mi je čast i veliko zadovoljstvo da vas sve mogu u ime svih dužnosnika Hrvatskog planinarskog saveza pozdraviti ovdje u zgradi muzeja koja je od početka vezana uz planinarsku organizaciju. Naime, oni koji naši osnivači planinarske organizacije prije 144 godine su na svom prvom izletu boravili u ovoj zgradi, tu započeli taj prvi izlet, od toga svega skupa povezali, postoji stalni kontakt koji, zahvaljujući gospodinu Ivici Sudniku, planinaru i muzealcu, je zasnovala jednu stalnu suradnju između planinarske organizacije i Samoborskog muzeja. Bez obzira što u Hrvatskoj imamo, kako to obično kod nas ima, sve organizirano, pa imamo jedno desetak razno raznih planinarskih zbirki koji se diče ovim milionima, nikada se međusobno dogovorimo. Ovaj muzej, Samoborski muzej i planinarska organizacija imaju tu trajnu suradnju koja kod velikih manifestacija svakih 10 godina kad obilježavamo tragom prvog izleta Hrvatskog planinarskog saveza je redovita stvar da se posjećuje muzej, da organizirane grupe koje dolaze u Samoborsko gorje posjećuju, kontaktiraju tu, da Ivicu Sudnika, Samoborski planinari i ovaj muzej zajednički obilježavamo svake godine Sudnikovim pohodom, a posebno bih htio istaknuti onu treću dimenziju za koju ljudi možda ne znaju, a koja je planinarskoj organizaciji i njihovim 345 članica itekako važna, a to je da ljudi u tim planinarskim društvima kad trebaju neki podatak vezan uz povijest svoje planinarskog djelovanja društava koje su nastajala, nestajala, ostajala, mogu uvijek i sa velikom pažnjom te podatke dobiti tu u muzeju i time u ime planinarske organizacije još dodatno zahvaljujem. Zahvaljujem što je ovaj dio zbirke za kojim se inače ne zna, sigurno da tu postoji još toliko i toliko stvari koje su planinarska društva, planinarski djelatnici kroz svoj rad dali i spremili tu u muzeju da pomalo izlazi van, zahvaljujući svim modernim mogućnostima koje nam tehnologija pruža, jer se ta građa 50 godina samo skupljala, jer nije postojala mogućnost da ju toliko plasiramo van. Vjerujem da je ovo bude poticaj da i u hrpi drugih stvari možemo to sve skupa prenijeti i mladim generacijama i na taj način to sve skupa potaknuti. Evo, taj rad i ovo sve skupa, sve ono što vi možete vidjeti, a dr. Simonović će biti zapamćen u našoj planinarskoj i povijesti, ali i sadašnjosti pri svakom onom pogledu na Simonovića Stapinu na Južnom Velebitu, na njegove kontakte i mogućnost da Velebit ima svoju uzdužnu trasu, da danas postoji to sve povezivanje dinarskih planina i onog svega skupa kao otvara nekakve nove dimenzije, ali da pokazuje i to da ta planinarska organizacija ima i svoju itekako kulturnu dimenziju i mogućnost da ljudi ne samo da hodaju, borave, dive se nekakvim stvarima, nego se da se sjete da su to i drugi prije njih radili, da je to itekako dobro napravljeno. Zato još jedan put u ime Hrvatske
Hrvatskog planinarskog saveza, zahvaljujem svim djelatnicima muzeja na pripremi ove izložbe. Vama svima želim da se tu u ovom momentu ugodno osjećate i da to sve vidite, barem u onom detalju u kojem je to prije, evo, sa početkom od prije 115 godina vidio i dr. Simonović. Hvala vam. Sad bih molila gospođicu Maju Gračanin da službeno otvori izložbu, potpredsjednicu gradskog vijeća. Tako. Hvala Zrinka, srdačan pozdrav, sve vas lijepo pozdravljam u ime grada Samobora i u svoje osobno ime. Posebno pozdravljam ravnatelja Samoborskog muzeja gospodina Milonjića i sa nama prisutnog dožupana gospodina Frankića te Zrinku koja nam je pripremila ovu prekrasnu izložbu. Kažu da u Samoboru ništa nije slučajno, pa tako ni u Samoboru nije slučajna ova današnja izložba. Kad znamo da počeci planinarstva u samoborskoj povijesti sežu duboko, a kako i ne bi sa ovom našom prekrasnom prirodom koju imamo, Samoborskim gorjem i sa Žumberkom. Želim vam da uživate u današnjoj izložbi, da uživate u druženju i da uživate u prirodi. Proglašavam izložbu otvorenom. Evo i šećer na kraju. Naša samoborska klapa POJ izvešće nam nekoliko svojih skladbi. Evo, izvolite. Yeah.
dužo moja, doveli mi dragoga, plovi, plovi, ružo moja, doveli mi dragoga. Yes.